Mračna kula je serijal romana američkog pisca Stephena Kinga u kojem prevladavaju teme iz različitih žanrova, uključujući fantastiku, naučnu fantastiku, horor i western. Serijal opisuje revolveraša i njegov pohod prema mračnoj kuli koja ima i fizičku i metaforičku prirodu. Serijal je najvećim dijelom inspirisan pjesmom Roberta Browninga koja nosi naziv Child Roland je do mračne kule došao. Kompletan tekst ove pjesme možete pronaći na kraju posljednje knjige ovoga serijala. King navodi da su kao dodatne inspiracije poslužili i Gospodar prstenova, Legenda o kralju Arturu i film Dobar loš zao. Tvrdi da je Clint Eastwoodov lik u Čovjeku bez imena jedna od najvećih inspiracija za protagonistu Rolanda Diskeina. Kingov stil imenovanja lokacija u serijalu, kao što je srednji svijet i kreiranje jedinstvenog jezika, kao što je visoki govor, su također nastali pod utjecajem dijela Tolkiena. Stephen King također koristi termin K, koji je približno ekvivalent pojmu sudbina. Shodno tome, pojam K-tet se odnosi na grupu ljudi povezanih sudbinom. Ovaj termin korijene vuče iz egipatske mitologije i pripovjedanja, a pojavio se i u nekoliko drugih Kingovih dijela. Kingova fantastika je drugačija od onoga što se obično može očekivati od ovoga žanra. Dakle, ovo nije tipična priča u kojoj se sukobljavaju dobro i zlo, jer Stephen King u prvi plan stavlja razna zla čovječanstva. S tim u vezi, protagoniste ovoga serijala neće biti baš oličenje dobrote, te zbog toga i od njih možete očekivati razne diskutabilne postupke, a sve to doprinosi mračnoj atmosferi koja je prisutna u priči. Serijal Mračna kula se sastoji od 7 knjiga koje su dodate još 2. Jedna od te 2 knjige je Vjetar kroz ključaonicu, koja je smještena između 4. i 5. knjige, a druga je Sestrice Elurijske koja predstavlja prolog serijala. Priča počinje sa knjigom Revolveraš, koja pripovijeda o tome kako Roland, posljednji revolveraš u svijetu koji je krenuo dalje, progoni čovjeka u crnom, čarobnjaka po imenu Volter, koji se lažno predstavljao kao prijatelj Rolandovog oca u danima kada je jedinstvo srednjeg svijeta još odolijevalo. Hvatanje ovog poluljudskog maga nije Rolandov krajnji cilj, već samo prva prepreka duž puta prema moćnoj i tajanstvenoj mračnoj kuli koja stoji u neksusu vremena. Ko je tačno Roland? Kako je svijet izgledao prije nego što je krenuo dalje? Šta je kula i zbog čega on traga za njom? Na ova pitanja postoje samo djelimični odgovori. Jasno je da je Roland neka vrsta viteza, zaduženog da sačuva svijet kojeg se Roland sjeća kao svijeta ispunjenog ljubavlju i svjetlošću. Međutim, veliko je pitanje koliko tačno Rolandova sjećanja liče na to kako je svijet zaista izgledao. Ono što ćemo u prvoj knjizi naučiti o Rolandu je to da je bio primoran da prerano položi ispit muškosti. Također znamo da je revolverašev svijet u vezi sa našim na neki čudan, ali suštinski način i da je prelazak sa svijeta na svijet ponekad moguć. U postaji kraj odavno napuštenog kočijaškog druma, što se pruža kroz pustinju, Roland upoznaje u prvoj knjizi dječaka po imenu Jake, koji je poginuo u našem svijetu. Dječaka koji je, u stvari, bio gurnut sa ćoška ulice usred Manhattana pred kola u pokret. Jake Chambers je umro dok je čovjek u crnom zurio odozgo u njega i probudio se u Rolandovom svijetu. Ono što se dalje odvija u knjizi Revolveraš neće predstaviti Rolanda u najboljem svjetlu, s obzirom da će on donijeti nekoliko veoma diskutabilnih odluka sa kojim se većina čitalaca možda neće složiti. Nakon toga priča se nastavlja u knjizi 3 tarot karte, u kojoj se Roland nalazi na rubu zapadnog mora, gdje nailazi na 3 vrata koja slobodno stoje na plaži. U ovoj knjizi nam Stephen King pokazuje način na koji je srednji svijet povezan sa našim svijetom. Ova knjiga predstavlja upoznavanje sa likovima koji će se pridružiti Rolandu na njegovom putu ka mračnoj kuli. 3. knjiga, Pustare, počinje paradoksom koji je nastao kao posljedica događaja iz prošle knjige. Ova knjiga nastavlja priču serijala u kojoj Roland sa novim prijateljima istražuje srednji svijet i otkriva stazu zraka. Zapravo,
otkriva da postoji 6 staza koje se provlače između 12 portala koji obilježavaju obod srednjeg svijeta. U tački gdje se zraci ukrštaju u središtu Rolandovog svijeta, a možda i svih svjetova, revolveraš vjeruje da će on i njegovi prijatelji konačno pronaći mračnu kulu. Knjiga Pustore donosi značajan napredak na ovome putu. U 4. knjizi Čarobnjak i staklo Stephen King odlučuje da uspori putovanje prema mračnoj kuli kako bi ispričao priču o Rolandovoj prvoj ljubavi. Ovdje slijedi ogroman flashback u Rolandovu prošlost koji će obuhvatiti nekoliko stotina stranica i donijeti jednu zastrašujuću i emotivnu priču, poslije koje ćete imati drugačije mišljenje o Rolandu i njegovoj misiji pronalaska mračne kule. Posljednje 3 knjige, Vukovi Kale, Suzanina pjesma i Mračna kula, opisuju naredne prepreke na putu do mračne kule i konačan dolazak Rolanda do mračne kule. S obzirom da su neka od ostalih Kingovih dijela povezana sa ovim serijalom, ovdje bih napomenuo knjigu Salemovo, u kojoj ćete upoznati lika koji će imati značajnu ulogu u nastavku priče ovoga serijala, jer će se nakon knjige Vukovi Kale priključiti Rolandovoj družini na njihovom putu ka mračnoj kuli. Serijal Mračna kula se može opisati kao humani, vizionarski ep i istinski magnum opus, koji se odlikuje impozantnim primjerom istinskog pripovjedanja, ispunjenog savršeno osmišljenim postavkama mjesta radnje, kataklizmičnim susretima i momentima ogromne tragedije. Ako niste upoznati sa načinom pisanja Stephena Kinga, ne bi bilo loše da pročitate neko drugo njegovo djelo, čisto da vidite da li vam odgovara njegov način pisanja prije nego što se upustite u čitanje ovoga serijala. Bilo bi to sve za ovaj video. Hvala vam na pažnji i želim vam ugodan dan.